U Medulinu je proteklog vikenda održana humanitarno-radna akcija otpremanja namještaja iz hotela Arkus na potresom stradala područja Sisačko-Moslavačke županije. Akcija je održana na inicijativu novih vlasnika hotela Arkus i u suradnji općine Medulin, Pulske gimnazije i Caritasa Porečko-Pulske biskupije, a u njoj je sudjelovalo 30 dobrovoljaca iz općine Medulin i susjednih općina koji su iz hotelskih soba iznosili namještaj i ukrcavali ga u kamion. Ja, ima puno namještaja, nije baš neki lak. A mi imamo neke godine već malo više i onda na malo teže pada, ali Bogu hvala. Trudimo se i pomožemo da napravimo dobro djelo. Akcije se odazva i prvi čovjek općine Medulin, načelnik Goran Bujić. Dakle, stari namještaj koji bi možda završio na otpadu, koji je još u jako dobrom u biti stanju, evo, vozi se na područje Banije, dakle Siska, Petrinje i Gline, i jako dobro će doći sigurno u tim stambenim kontejnerima svim ljudima koji imaju potrebe za tim. Evo, hvale vrijedna inicijativa, evo, hvala i župi Medulin koja je isto organizirala župljane kako bi se uključili u akciju. U Sisački Caritas jutros je tako otpremljeno 26 soba, dok će ih još desetak biti pripremljeno i otpremljeno iduću subotu, ukupno 36. I nama je čast da se domaćin Marko sa gradonačelnikom i župnikom Hrvojem sjetili da bi bilo to dobro preko Caritasa isporučiti na stradalom području. Zato u ime svih onih koji će to dobiti, koji neće biti ovdje na ovom mjestu s kojega se ovaj materijal tamo nosi, zahvaljujemo i nosit ćemo ih u srcu i moliti blagoslov za njihov daljnji rad. Medulinski hotel Arkus, koji se nalazi na samoj obali u nastavku Medulinske rive, ide u renovaciju, najavili su njegovi novi vlasnici, a o samoj akciji doniranja namještaja ističu. Osjećamo neku kao obavezu da bi to što se dešava sve u Hrvatskoj i što se desilo, to su katastrofe, to je jedna kap u more, ali koliko god možemo, nam je, osjećamo neku obavezu da to tim ljudima pomažemo. I daj Bože da im Bog pomaže. Renovacija hotela Arkus prema najavama novih vlasnika trebala bi biti okončena do početka turističke sezone iduće godine. Spomenimo i to da se u prikupljanje donacija za potresom pogođena područja u našoj zemlji samoinicijativno odazvala i italijanska općina Porto Tole, koja je prije 10 godina pobratimljena s općinom Medulin.